Mladi i stari, planinari, turisti, biciklisti, sjeverni je Velebit ovih dana pun posjetitelja. I like nature. Volim prirodu, volim fotografirati ptice i zato smo tu. I like it too. I ja volim prirodu, a i moram ići s njim. Šalim se, zaista volim prirodu. Nedaleko od najpoznatijeg izletničkog vrha Zavižan nalazi se botanički vrt. Moja supruga je botaničarka, jučer smo došli ovamo pješice, a danas biciklom, ali razdvojit ćemo se jer jedno od naše djece želi još razgledati, a ja ću s drugim djetetom voziti bicikl. Vidjeli smo ovo na internetu, boravimo na obali, a odlučili smo doći jer volimo šetnje i prirodu. Planinari pak po ovom za velebitske uvjete toplom vremenu uživaju u prirodi. Jako je lijepo sva ova priroda, neodoljivo. Velebit je velik i vrlo je raznolik, zato je on privlačan svima nama koji volimo hodati po planinama, šumama i brdima. Smatram da je to ipak biser Hrvatske i da bi to trebalo oplemeniti, pogotovo Ministarstvo turizma i sama država. Većina posjetitelja ovih dana odlučila se za dolazak na Velebit zbog nesnosnih vrućina uz more. Dva dana na vrućoj plaži je bilo previše, pa smo odlučili povući se malo u planine da se ohladimo. Vrijeme je lijepo, sviđa mi se. Saznali smo o ovom parku na internetu. Otkrili smo da je novi nacionalni park i činilo se da je priroda netaknuta, pa smo htjeli doći vidjeti. Trodnevna ulaznica za uživanje u prirodnim velebitskim ljepotama stoji tek 45 kuna. A tri dana je premalo, kažu znalci, za upoznati tek dio tajni ovog planinskog masiva koji stoljećima privlači ljubitelje prirode.